Dragi učenici 3. razreda, hvaljeni Isus i Marija. Evo nas u novoj lekciji iz vjeronauka na daljinu. Danas ćemo obraditi temu kako su živjeli prvi kršćani. Možda smo već malo o tome i govorili. Svima vam je poznato kako je Isus uskrsnuo i počeo se ukazivati svojim učenicima. A kako su živjeli učenici kada Isus više nije bio s njima? Što su radili? Jesu li se družili međusobno? Pokušat ćemo otkriti na današnjem satu vjeronauka. Stoga vas molim da pripremite svoje bilježnice i pribor za pisanje. Za početak sata molim vas da svjesno načinite jedan znak križa na svome tijelu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. A sada poslušajte i pratite priču o tome što se događalo u kršćanskoj zajednici nakon Isusova uskrsnuća. Apostoli su nakon Isusova uskrsnuća svima propovijedali o Isusu. Mnogi ljudi povjerovali su u Isusa, poslušali su riječi apostola i krstili se. Tako su nastajale prve kršćanske zajednice. Kršćani su bili složni, živjeli su prema Isusovu nauku i jedni su drugima pomagali. Kad su se sastajali, posebno nedjeljom, slavili su spomen na Isusovu posljednju večeru i uskrsnuće, lomili su kruh, molili se i pjevali pjesme. Kada su drugi vidjeli kako kršćani žive, postajali su i oni kršćani. Tako su se kršćanske zajednice brzo širile. Prvi su kršćani u svemu bili jedno srce i jedna duša. Pokušajte sada upisati u svoje bilježnice samo 3 riječi koje ste zapamtili iz teksta koji sam vam pročitala. Nemojte varati. Ovo je sat vjeronauka. Zasigurno ste zapamtili barem 3 riječi koje se više puta ponavljaju. Kada napišete svoje 3 riječi koje ste zapamtili, prepišite rečenicu sa slajda koji je upravo pred vama. Prvi su kršćani u svemu bili jedno srce i jedna duša. Pred vama se sada nalaze neka pitanja koja možemo povezati sa odgovorima u oblačićima. Kako bi vam tekst koji ste čuli na početku bio što jasniji, pokušajte se još jednom prisjetiti. Što su radili apostoli nakon Isusova uskrsnuća? Prenosili Isusovu radosnu vijest. Molili se i pjevali.
Što su činili ljudi koji su povjerovali u Isusa? Slavili svetu misu i lomili kruh. Međusobno sve dijelili. Možemo reći da su i apostoli i novi vjernici bili radosni jer su pronašli pravu vjeru. Postoji li netko za koga bi mogao, odnosno mogla reći da ste jedno srce i jedna duša? Postoji li osoba, odnosno postoji li više osoba u tvom životu za koje bi dala svoj život? To su vjerojatno tvoja obitelj i tvoji prijatelji. Isus je dao život za sve ljude. On je bio Bog i želio je da se svi spasimo. Mi danas možemo pomoći Isusu u spašavanju svijeta tako da prenosimo svoju vjeru. Sada ćete u svoje bilježnice za domaću zadaću nacrtati svoju ruku. Vrlo jednostavno, prislonite svoju ruku uz papir na bilježnici i obiđite oko nje običnom olovkom. U tu istu ruku ćete upisati jednu osobu ili skupinu ljudi kojima bi htio ili htjela pomoći. To može biti jedna osoba koja ti je posebno na srcu, s kojom si ti jedno srce i jedna duša. Ili neki ljudi koje ti je žao gledati kako se muče i rado bi im pomogao, odnosno pomogla. Sretno! Za kraj pročitaj sa mnom meditaciju o rukama. Isus treba tvoje ruke. Tvoje ruke su i Stvoriteljeve ruke. Dao ti ih je za velike stvari. Dao ti je ruke da obrišeš suzu svakoga čovjeka na tvome putu. Dao ti je ruke da gladnome možeš donijeti kruh. Dao ti je ruke da pomiriš braću koja se srde jedan na drugoga. Dao ti je ruke da zagrliš onu osobu koja je usamljena. Dao ti je ruke da možeš pokazati osobi koju voliš koliko je voliš. Dao ti je ruke da one budu ruke sve tvoje braće i sestara, a ne samo tvoje. I na koncu dao ti je ruke da njima mijenjaš ovaj svijet. Učini nešto s njima. Do sljedećeg susreta ostanite dobro i dobri. S Bogom!